Novi problemi vezani za epidemiju koronavirusa u Hrvatskoj. Podsjetimo, nakon vikenda, odnosno nakon nedjelje, 181 identificirani novozaraženi. Imajte na umu da je veći dio toga došao iz grada Zagreba, koji je, s obzirom na brojeve prijašnjih dana, radio punom parom i tijekom vikenda. Sutra i preksutra bit ćemo ipak malo pametni vezani s to kojim tempom se zaraza i dalje širi. 404 oboljela u bolnicama su smještena. To je broj koji posebno prate zdravstveni radnici. To je broj koji posebno brine i ministra Beroša. Rekao je to i danas, a to je broj koji raste. Ne zaboravimo, znači, krajem prošlog tjedna bili smo na 380, a samo nekih 15 dana prije toga na manje od 300. To vam pokazuje koliko se ubrzava i komplicira situacija. Zbog toga su uvedene nove mjere. O nekim od njih govorio danas, već toliko puta danas spominjani, Davor Božinović. Odlukama koje će danas biti donesene propisali smo načine javnog okupljanja, odnosno društvenog okupljanja, za sva okupljanja na kojima se očekuje više od 50 ljudi. Organizatori društvenih okupljanja su obvezni najkasnije 5 dana prije planiranog okupljanja putem elektroničke pošte Županijskog centra 112 zatražiti suglasnost za održavanje okupljanja od nadležnog županijskog stožera civilne zaštite. Također uvodimo obvezu nošenja maski u zatvorenim prostorima gdje ljudi dolaze u kontakt jedni s drugima, a gdje nije moguće održati fizički razmak od minimalno 2 metra. Ta odluka se odnosi na maske za lice ili medicinske maske koje su obvezni koristiti na ispravan način, tako da cijelo vrijeme dok se nosi maska prekriva usta i nos, a obvezu imaju zaposlenici zdravstvenih ustanova i osobe koje dolaze u posjet pacijentima ukoliko su posjete dopuštene, zaposlenici ustanova socijalne skrbi koje pružaju usluge smještaja i posjetitelji korisnicima ako su posjete dopuštene, vozači, ostali zaposlenici u prijevoznim sredstvima javnog prometa i putnici u javnom prometu, zaposlenici u trgovačkoj djelatnosti i kupci za vrijeme boravka u prodavaonicama, zaposlenici u ugostiteljskoj djelatnosti koji dolaze u kontakt s gostima ili sudjeluju u posluživanju i pripremi jela, pića i napitaka, gosti u ugostiteljskim objektima, osim dok sjede na svojim mjestima i konzumiraju hranu, piće ili napitke, zaposlenici trgovačkih društava, ustanova, institucija koji rade sa strankama i stranke koje dolaze u ta trgovačka društva, ustanove, institucije, zaposlenici u uslužnim djelatnostima u kojima se dolazi u bliski kontakt s klijentima, zaposlenici u uredima u kojima se ne može osigurati međusobna fizička distanca od najmanje 2 metra, vjernici prilikom vjerskih obreda i okupljanja u zatvorenom prostoru, gledatelji na sportskim natjecanjima koja se održavaju u zatvorenim prostorima, posjetitelji svih društvenih i javnih okupljanja u zatvorenom prostoru i druge osobe koje na to obveže njihov poslodavac. Ovim dvjema odlukama smatramo da možemo postići cilj smanjenja širenja infekcije s osobe na osobu. Također njima postižemo i drugi cilj koji nam je od iznimne važnosti, a odnosi se na izbjegavanje zabrana ili zatvaranja bilo koje ekonomske djelatnosti ili socijalne aktivnosti. Kasni li ponovno stožer s obzirom na razvoj situacije, pitali smo Krunoslava Capaka. Dakle, sve se moglo donijeti ranije. Ako na taj način gledamo, mogli smo ranije zatvoriti noćne klubove, mogli smo zaustaviti turističku sezonu, imali bi manje oboljelih, sa manje ljudi bi krenuli u jesen, sa manje novo oboljelih bi krenuli u jesen. Mogli smo zatvoriti ova okupljanja ispred HNK u Bogovićevoj ulici i tako dalje. Dakle, mi epidemiolozi jako volimo borbu protiv bolesti na taj način, da koristimo najjače oružje, dakle da upotrebimo tenkove i topove protiv komaraca. Međutim,
postoje balansirani pristup koji uzima u obzir gospodarske, socijalne, društvene, političke, percepciju javnosti i sve ostale kategorije koje su važne za donošenje odluka. U ovom slučaju mi smatramo da smo upravo u pravo vrijeme donijeli ove odluke. Dakle, sad nam je brojka porasla. Pogledajte druge europske zemlje, kakve one imaju brojke. Sad nam je brojka prilično poskočila, imamo taj problem da nam je broj novooboljelih velik, da su nam se počeli puniti zdravstvene ustanove sa težim slučajevima i sada u ovom momentu donosimo ove odluke s kojima računamo da ćemo to zaustaviti i bolje pripremljeni krenuti u daljnju borbu protiv koronavirusa. Posljednjih dana ste počeli spominjati da lockdown, da u stvari ništa više nije isključeno. Pa ako možete reći u kojem scenariju bi ta mogućnost ponovno bila na stolu ili parcijalna nekakva zatvaranja? Taj scenarij ne postoji, dakle mi o tome nismo razgovarali i napravit ćemo sve da do lockdowna niti segmentalnog niti kompletnog više nikada ne dođe. Moja sljedeća gošća je Brankica Grgurić iz Hrvatskog strukovnog sindikata medicinskih sestara i medicinskih tehničara. Dobar vam dan, dobro nam došli. Dobar dan, hvala na pozivu. Uvijek volim naglasiti kada razgovaram s vama, vi ste medicinska sestra koja dolazi direktno iz sustava i svakodnevno svjedoči tome u kojim okolnostima medicinske sestre i tehničari rade, pogotovo otkako je krenula korona kriza. Tako je, dolazim iz kliničke bolnice Sveti Duh, bavim se poslovima nadzora i sprječavanja bolničkih infekcija, znači da sam involvirana u postupke pretrijaže, skrbi o bolesnicima, problematici koja se zapravo javlja ne samo u Svetom Duhu, nego širom naše lijepe domovine, obzirom da dobivam informacije i iz drugih naših zdravstvenih ustanova, što itekako utječe na stav i ponašanje ne samo pojedinca, nego cijelog zdravstvenog sustava. Koliko je sustav trenutno prenapregnut, koliko još snage imaju medicinske sestre? Zapravo bi sada se vratila malo u prošlost što svima ide na živce, ali moram reći da naš sustav je odavno prenapregnut. Da mi smo odavno upozoravali da medicinski sestara nedostaje. Da medicinske sestre su te osobe koje zapravo skrbe za najteže bolesnike, a na kraju krajeva brinu od rođenja pa do smrti. Danas, kada nam je došao COVID, ne u listopadu, nego već od veljače osjećamo veliki pritisak u sustavu zdravstva, jer to je jedna velika nepoznanica. I nažalost, iz raspoloživog, nedovoljnog broja medicinskih sestara, mi smo morali preusmjeriti naše medicinske sestre u pretrijažu, znači u izolacije i rad u intenzivnoj jedinici koja je izolacija sa najtežim bolesnicima. Vrlo često u javnosti se broje respiratori, a čini mi se da se pomalo zaboravlja činjenica da taj uređaj sam po sebi kao nijedan drugi uređaj ne znači mnogo ako nema iskusne osobe koja bi njime upravljala, odnosno koja bi uz pomoć njega skrbila o pacijentu. Dva su problema. U javnosti se vrlo često govori o broju kreveta, čak imamo prilike pročitati da se širi mrežama da su kreveti prazni. Ne brojimo krevete, brojimo težinu bolesnika i naši bolesnici uglavnom spadaju u četvrtu kategoriju, što znači vrlo zahtjevni i teški bolesnici. Respirator zahtijeva rad dvije medicinske sestre, jer dobar rad na respiratoru, osobito ono što je medicinski sestri važno, aspiracija bolesnika, njega usne šupljine, održavanje vlažnosti, sigurnost cijevi i cijelog sustava, znači doprinosi smanjenju rizika od razvoja bolničke infekcije, a na kraju krajeva jedan zatvoreni sustav koji se nadam da posjeduju sve zdravstvene ustanove u našoj lijepoj Republici Hrvatskoj, smanjuju širenje aerosola i postotak bolničke infekcije koje se može horizontalno širiti s jednog bolesnika na drugog.
Ako sam dobro pamtio brojku koja je izašla Komora medicinskih sestara, 4000 vas nedostaje u sustavu po onoj sistematizaciji koju priznaje država, a koju vi donekle dovodite u pitanje. S obzirom na ovo dodatno opterećenje, s obzirom na to da sestre vrlo često završavaju u samoizolaciji, što je potrebno i može li se išta kratkoročno napraviti? Imali su lijepog vremena dugoročno raditi na tom problemu, jer pravilnik o minimalnim uvjetima nije izašao 2020. 2018. Dugoročno su šparali na kadru medicinskih sestara i očekivali neka čuda. Čuda se ne dešavaju. O brojci od 4000, 4500 apsolutno se ne slažem, jer ako bi radili po tom pravilniku i sistematizaciji radnih mjesta, daleko je veći broj. Međutim, ta sistematizacija se ne može napraviti na brzinu, odokativno, ona ima propis, ona ima vrijeme, zadane normative i sukladno tome bi svaka zdravstvena ustanova morala napraviti tu sistematizaciju. Naravno da nemamo voditelja tima zdravstvene njege koji bi itekako dobro došli u ovakvoj situaciji, osobito pri, ne samo pri skrbi, nego širenju informacija, jednoj dobroj verziji primjene odredbi kolektivnog ugovora, jer nažalost mi smo puno toga ispregovarali, a ništa nismo primijenili u sustavu rada. Kažete, imali su vremena dugoročno raditi, nisu. Tako što je. Se uopće može sada napraviti, odnosno može li se išta napraviti sada kratkoročno? Može li se stimulirati medicinske sestre koje su možda otišle u mirovinu? Može li se ranije uvesti u sustav mlade ljude koji su sada recimo peta godina medicinske škole? Baš ste me dobro pitali. Mi smo jedino zanimanje koje idemo 5 godina u školu. 5. godinu smo nekad imali za pripravnički staž i naše medicinske sestre su se praktički osposobljavale da budu vješte medicinske sestre, za to su dobivale i naknadu koja je ipak rasteretila budžet roditelja, a one su dobivale jednu sigurnost znanja i vještina. Danas naša država je i na toj 5. godini ušpala i opet nemaju dovoljno novaca. A što se tiče mladih ljudi, zamislite vi da ste mlad čovjek i da vas neko pošalje u intenzivnu jedinicu na respirator, da radite, da brinete o bolesniku, na određene aparate, perfuzore, infuzomate, za to treba vještina, iskustvo. Ne možemo mladu sestru gurnuti u ralje tog sustava i tada se čudi da nam mladi ljudi odlaze iz radilišta, a ne odlaze zato što ne žele raditi, nego su odgovorni, žele primijeniti svoje znanje, a od nas se nema tko sa njima baviti, nema vrijeme koje bi proveli u edukaciji. Ne usputnoj, ciljanoj, trajnoj, na pacijentu u stalni nadzor. Znači li to da kratkoročnog rješenja sada nema? Ja ga ne vidim. Ja ga ne vidim zato što sve što smo imali raspoloživo u sustava bolnica, što je znači više vješto, radi u izolacijama. Nemojte zaboraviti da smo s odjela gdje smo stalno govorili radimo na minimalnom broju medicinskih sestara, sestre preraspodijelili na poslove pretrijaže, što je vrlo stresan i zahtjevan posao. Nije to samo kako ljudi kaže ona mi mjeri temperaturu, ne. Treba uzeti podatke od svakog bolesnika, treba stvoriti i prioritet i procijeniti koja vrsta bolesnika stoji u redu, jer vrlo često kada autobus dođe, dođe i do 20 bolesnika. Na trijažama, pretrijažama zapravo, to su kontejneri, uskoro stiže zima, našim medicinskim sestrama će biti hladno, a naši bolesnici će čekati uslugu na kiši, snijegu i vjetru. Imaju li sluha za vaša upozorenja vaši nadređeni? Imaju li, pokazuju li spremnost da pokušaju onda barem nešto promijeniti u protokolu kako bi spriječili urušavanje sustava? Pa, oni uvijek imaju volje, oni uvijek imaju želje, oni uvijek pišu, oni su željni povjerenstva. Ta povjerenstva koje trošimo vrijeme po 3 sata da nemamo nikakvih rezultata iza tih povjerenstva, znači nama treba promptno, ne sada, mi kasnimo. Naši mladi ljudi koji ulaze u sustav dođu raditi i nažalost nakon 2 do 3 mjeseca odlaze iz radnih mjesta jer ne mogu izdržati taj surovi tempo rada i očekivanja ne samo bolesnika nego i ostalih dionika u sustavu rada.
Ulazimo u tešku jesen, kasnu, ulazimo u zimu koja donosi samo pitanja, a ne nudi odgovore. Vaša procjena? Naša procjena medicinske sestara je danas se piše jako loše. Da je sve veći broj bolovanja, sve veći broj samoizolacija, očekivanja i pozitivnih nalaza, pa se pitam tko će onda brinuti o bolesnicima, a na kraju krajeva mi ne živimo u pustinji. Mi imamo našu obitelj, našu djecu, roditelje, bake, dede, na kraju krajeva i prijatelje. Mi moramo brinuti o njima. A kako sustav brine o nama, govori vam sve. Jedva čekaju da radimo što više prekovremenih sati kako bi ušparali na zapošljavanju, a onda istovremeno te prekovremene sate nam ne žele platiti. Ne žele platiti jer se igraju s nama još od 12. mjeseca 2019. i čekaju neka čuda da se događaju, pa čekaju sada 28.10. pa ćemo dobiti nekakav izračun, ponudu, a ne znam da li su oni ipak ne polovično napravili procjenu i izračune po našim kućama koliko duguju nama medicinskim sestrama i ostalim radnicima koji rade u sustavu zdravstva. Zdravstvo ne čine samo medicinske sestre, tu su naravno liječnici koji uvijek imaju svoje dobro mjesto, ali tu su i čistačice, servirke, portiri, nosači, naši bez kojih ne bismo mogli isto raditi. Svi mi radimo prekovremeno kako bi taj sustav održali. Nadam se da su vas barem danas čuli i ja ću ponoviti ono što mi se čini ključnom informacijom. Najmanje dvije medicinske sestre moraju raditi oko jednog pacijenta na respiratoru. Nedostaje vas, sve vas je više na bolovanjima, nedostaje vas u tisućama još i prije ove krize, a odgovorni, po vašem mišljenju, ne pokazuju dovoljno sluha za problem. Ne, oni pokazuju samo dovoljno sluha za osnovati povjerenstvo i kroz ta povjerenstva ponovo gubiti vrijeme. Umjesto da smo radili na mladim ljudima, motivirali su, a ne znam koliko bi se ta medicinska sestra trebala školovati. Najbolje da nam još daju koju godinu, pa ipak bi bilo dobro da te medicinske sestre 7 godina idu u školu. Pa šta će im ali samo 5 godina? Ma kakva praksa? Šta će nama praksa? Misle da se iz knjige. A na kraju krajeva, kad ta medicinska mlada sestra dođe na odjele, od nje se očekuje da bude ekspert. E, dragi moji, ne može. Naša struka se uči radom, znanjem, upornošću, podrškom sustava. Ako nemamo podršku uprava, ministarstva i osigurana sredstva za rad, vrlo teško ćemo onda moći imati velebne zgrade, prekrasne institucije, ali pitam našu dragu vladu, ministra, tko će im raditi unutra? Sve starije medicinske sestre koje su sve bolesnije, trebaju lakša radna mjesta. A koje je to lakše radno mjesto za medicinsku sestru? Rad na citostaticima? Zar je to lakše radno mjesto? Što je lakše radno mjesto? Lakšeg radnog mjesta nema, samo ima odgovornijeg, administrativnog, jer gospoda su nas pretvore. Zamislite, mi možemo biti administratori, čistačice, nosači, portiri, poštari, ali tko može zamijeniti medicinsku sestru? Svi okrenu glavu i odu na stranu. Medicinska sestra ostaje sama sa svojim problemima jer jednostavno nema dovoljno sluha i volje da se naš problem sagleda u cijelosti, ne parcijalno. Nema parcijalnog gledanja. Ako je jedna činjenica, onda je to da se u ovoj situaciji to pitanje neće više moći gurati pod tepih. Hvala vam puno na današnjem gostovanju. Hvala i vama na pozivu.